Poštovani gledatelji, dobra večer i dobrodošli u novo izdanje poduzetničkog mindseta. Od instruktora aerobika do pokretača i vlasnika jednog od najvećih fitness centara u Hrvatskoj, Orlando Lopac sinonim je za sportski duh. Kako je izgradio projekt Orlando Fitness Group, koji uz fitness centre obuhvaća i organiziranje sportskih evenata, edukacije, fitness i wellness osoblja, distribuciju, prodaju, najam i servis fitness opreme, te agenciju za consulting, life coaching, marketing i prodaju. Kako je zajedno s ostalom fitness zajednicom prebrodio krizu uzrokovanu koronavirusom i spasio svoje poslovanje. Prije nego pogledamo razgovor s Orlandom Lopcem, pogledajmo i priču o njegovom poslovnom putu. Orlando Lopac svoj poslovni put započeo još 1996. otvaranjem svoje prve tvrtke. Ovaj diplomirani kineziolog i vlasnik brojnih licenci iz područja fitnessa tada počinje raditi kao instruktor, predavač i konzultant i to diljem svijeta. Početkom novog stoljeća postaje menadžer za sport i rekreaciju u jednoj od vodećih hrvatskih banaka, gdje je za zaposlenike osmišljavao i organizirao sve oblike sportske rekreacije, a u vidu preventive bolesti te razvoja zdravlja. 2010. otvara i prvi vlastiti fitness centar Orlando Fit u zagrebačkom centru Kaptol. 5 godina kasnije pokreće i posao prodaje najma i servisa opreme i to nakon što je postao konzultant Valamaru ili Burnija hotelima. 2017. nakon godina sudjelovanja na brojnim simpozijima, seminarima i konferencijama pokreće i tvrtku za life coaching, consulting i marketing. Danas Orlando grupa drži 30 do 50% konzultantskih poslova u hrvatskim hotelima, imaju 70 zaposlenih, a uskoro planiraju i otvaranje 4. fitness centra u Zagrebu i to prvog premium health kluba. Sa mnom je u studiju Orlando Lopac, vlasnik Orlando Fitness grupe. Dobro večer. Dobro večer i vama i lijepi pozdrav svim gledateljima. Evo, krenimo odmah u glavu sa aktualnom temom. Pandemija koronavirusa, fitness centri zatvoreni, proglašavanje karantene je bilo nešto što je zadalo udarac cijeloj industriji fitnessa i rekreacije. Ljudi su se zatvorili u kuću. Kako je to utjecalo taj trenutak na poslovanje Orlando Fitness grupe? Pa, gledajte, djelovao je kao i na cijelo gospodarsko tržište, ne samo u Hrvatskoj, nego u svijetu. Zbombalo nas je direktno u glavu. To je bilo preko noći, rekli su. Pa doslovno preko noći. Ja mislim, od ponedjeljka nema ili... Otprilike tako, kao i s obzirom na sve aktivnosti koje imamo unutar našeg poslovanja, već negdje početkom 3. mjeseca sam bio dosta u kontaktima sa kolegama iz Italije, iz Francuske, iz Njemačke, Slovenije i pratio što se tamo događa. I počeli smo se, kako bih rekao, nekako indirektno već početkom ožujka pripremati za ono što smo mislili da će uslijediti, a zapravo jest uslijedilo. I prije svega interno unutar naše kruga zaposlenika počeli razgovarati o tome što ćemo napraviti, kako ćemo napraviti i kako ćemo reagirati. U tom trenutku zapravo nismo znali što nam to može donijeti. Jednostavno smo znali da postoji varijanta da će se sve zatvoriti i najvažnije zapravo bio obaviti pripremne razgovore sa klijentima, informirati klijente. U tom trenutku zapravo smo naradili čitav niz špranci, mailova, informacija putem naše aplikacije koje su bile na stand-byu, tako da smo zapravo na sam dan zatvaranja odluke mi praktički pustili informaciju spremnu, jer da smo se tada počeli reagirati, razmišljati što ćemo, bi zakasnije imali još veću štetu nego što imamo sada. Evo dobro, trenutna je situacija takva da su i fitness centri, rekli ste prije da ne volite izraz teretane, ali ajmo ga upotrijebiti pa ćemo doći do toga, teretane i sve ostale mjesta zatvorena za rekreaciju pa i otvorena ponovo u funkciji. Kad je bilo najava otvaranja, činilo se da je tadašnja mjera kriznog stožera bila puno restriktivnija nego ovo što imamo danas. Možete li nam malo to komentirati? Čini se da je tu bila jedna dobra uloga i udruge Glasa poduzetnika i vas kao predstavnika fitness industrije, da ste uspjeli objasniti svoje stavove i da je na kraju ipak nađeno rješenje koje je dobro i za vas, a i za epidemiologiju, u konačnici vjerojatno onda i za proračun. Pa da, dakle od samog početka ono što se dogodio kao najveći problem je zapravo taj osjećaj marginalizacije onoga što mi
u ovom društvu zapravo trebamo značiti, a trebamo biti prva crta obrane uz zdravstveni sustav. Jel? Jer tjelevježba kao tjelevježba, mislim u 21. stoljeću pričati o važnosti iste pomalo već besmisleno, ali nažalost u cijeloj toj situaciji prvi problem je dakle bio to što nitko nije ni spominjao kako i što raditi tijekom izolacije, karantene. Ljudi su bili prepušteni sami sebi, čitav niz negativnih informacija koje su bili okruženi ih je još više udaljio od možda nekakve tjelevježbe. Pojavio se jedan moment čitavog niza virtualnih aplikacija, trenera, svega nečega što ćemo posljedice vjerojatno tek vidjeti, o tome možemo malo kasnije popričati konkretnije. I uključio sam se u jednu grupu na društvenoj mreži koja je zapravo već tada počela glasno vikati dajte nam da radimo. Jel? Uključio sam se zato što je bio čitav niz mojih kolega uključen unutra. S jedne strane, s druge strane, definitivno Orlando Fitness Group je jedna od najvećih tvrtki na području fitness industrije u Hrvatskoj i morao sam krenuti sa zaštitom svojih osobnih interesa svoje tvrtke. Dakle, ne dozvoliti da nešto krene u smjeru kojem nama to neće ići na ruku. Jel? Valjda sukladno znanjem, iskustvom, brojem ljudi, veličinom, sam osobno u kratko vrijeme došao u poziciju da je značajan broj ljudi počeo kvalitetno reagirati na to što sam predlagao i iznosio, zajedno sa još nekolicinom kolega. I donijeli smo zapravo zaključak da unatoč tome što smo jedna od rijetkih industrija koja nema svoju komoru, nema svoj ceh, nemamo dakle nekakvu službenu organizaciju, udrugu, oblikujemo mjere i sadržaje, preporuke prema kojima ćemo moći raditi. Te preporuke i mjere nisu samo bile u tom trenutku okrenute epidemiološkom, higijenskom segmentu, nego i ekonomskom. Jer podsjetite koja je razlika bila, koji je bio prijedlog, a kako stvari izgledaju danas, čisto da dobijemo dojam. Zapravo u tom trenutku nije, Hrvatski zavod za javno zdravstvo u tom trenutku još nije ni glasno i jasno pričao što nas očekuje, nego su se komentirale neke mjere iz drugih europskih zemalja koje u tom trenutku nisu bile primjenjive, ali su ih najavljivali. Najveći problem zapravo je broj korisnika u prostoru, je tako? I drugi zapravo za nas vrlo značajan je bio nemogućnost korištenja tuševa i slačionica. Zašto? Pa, ajmo reći da jedan od mojih centara, konkretno mojih centara, se nalazi u čistoj poslovnoj zoni grada Zagreba i nama 70% korisnika dolazi ujutro prije posla, nakon čega se otuširaju, obuku, idu raditi ili nakon posla, nakon treninga idu po svoju djecu, obavljaju shopping i tako dalje. Znači mi bi automatski izgubili preko 70% korisnika što bi nas dovelo u sigurni nekakav krah i zatvaranje. Jel? Ali recite onda, samo završiti tu temu na ovaj način možda. Jesu li danas po ovim uvjetima teretane sigurne? Pa ovako, ja mogu reći za ono što ja nudim i ono što zajedno sa svojim ljudima smo pripremili. Komentari od kad smo otvorili je takvi da smo čišći nego ljekarne, da imaju ljudi uvjete kao da su u bolnici i to je ono što me veseli. Je znači da sve ono što baš sigurno ovo za bolnicu, znamo. Pa dobro, sad pusti koje bolnice, ali ne ovako, znači kod nas ulazite u fitness centre, a morate preći preko antibakterijskih podloga koje se nalaze u operacijskim salama. Jel? Ne kažem da to svi imaju, niti da trebaju svi imati, ali mi uvijek, ja sa svojim ljudima volim razvijati stvari da uvijek ponudimo nešto više nego što bilo tko očekuje. Jel? Istovremeno znao sam da će Orlando Fitness Grupa biti onako u jakom fokusu, kad sve skupa krene sam osobno bio dosta glasan u cijeloj toj priči i vrlo rado sam bio spreman očekivati prve inspektore i bilo koja druga da im pokažem da stvarno ono što sam zagovarao da smo tako i napravili. I prije cijele ove priče za svoje centre i za nekakve druge centre kolega koje znam da rade ozbiljno ovaj posao, mogu reći da su higijenski uvjeti bili na razini. Korištenje ručnika, korištenje dezinficijensa, nije bilo antiseptika za ruke, nije bilo potrebe za tim. Čišćenje i održavanje tih fitnessa na dnevnoj razini ujutro, popodne, navečer, u 3 smjene, kod nas konkretno outsourcing čistačica i čistača, ovoga je oduvijek je bilo nešto što nas je pratilo kao uredan prostor. Da li to znači da svi centri fitnessi tako rade u Hrvatskoj, ne mogu reći, vjerojatno ima slabijih ili boljih, ali da u ovom trenutku svijest
je dignuta na jednu potpuno novu razinu, ne samo kod nas koji pružamo uslugu, nego i kod korisnika i to nam u svakom slučaju u ovom trenutku pomaže da budućnost kvalitetnije odradimo. Dakle, konkretan primjer, imali ste uvijek boraca kojima je teško bilo objasniti zašto mora koristiti ručnik, sada su ti borci pali i donose svoj ručnik bez imalo problema. Ok, znači korona u nekom smislu napravila nešto i dobro, podigo se taj i svijest i higijena i sve ostalo i čini se da došla ona ponovo ili ne došla, ipak imamo neku pozitivnu... Nemojte da dođe. Ok, to će neki drugi ocjenjivati pa ćemo vidjeti. No, recimo još jedno pitanje, da završimo ovu temu vezano za mjere vlade. Koristite mjere vlade, koliko dugo smatrate da ćete moći poslovati ili dalje nastaviti sa ovakvim mjerama pomoći, trebaju li vam one za dalje ili ne trebaju i kako gledate sad ovu budućnost industrije fitnessa u Hrvatskoj u skladu sa novim normalnim? Pa gledajte ovako, znači ono što definitivno treba razumjeti u gospodarskom, ekonomskom pogledu je da mi koji živimo i radimo u ovoj državi znamo da ova država nema novaca. Tako? I očekivati da će ona pružati nekakvu pomoć sljedećih 6-8 mjeseci nije ni realno, nije ni fair, nije ni korektno. Obveze koje smo imali su obveze i sad treba naći model zadržavanja nekih okvira poslovanja da izguramo krizu. Krizu moramo izgurati svi skupa, ne možemo gledati kao pojedinačno i pristupili smo mjerama na način dakle, da smo, kao što sam rekao, već početkom 3. mjeseca počeli razmišljati što ćemo i kako ćemo. Netom prije zatvaranja, dakle 16. ili 17.3. smo kupili sve zaposlenike, iznijeli im predviđanja, iznijeli problematiku i pitali ih jesu li spremni zapravo u periodu u kojem neće raditi ići na minimalac. I s obzirom da jako puno ulažemo u ljude kroz različite segmente, zapravo svi zaposlenici su bez pogovora pristali zajedno sa upravom otići na minimalac potpisom aneksa ugovora. Za vrijeme dok se ne radi. Tako i nakon toga su oni upućeni na tako to se zove prekid rada, u kojem zapravo poslodavci ima obavezu plaćati njima plaću i isplaćivati doprinose. Nakon toga, dakle kod 20 nekoga je došla mjera u kojem će se država pomagati. Sad se tu dvojimo da li pomaže poslodavcima, pomaže zaposlenicima, ima to svega. Krenuli su sa jednim pa su sad malo dopustili malo ipak veću slobodu. Ovoga što nam je zapravo sigurno u tom startu pomoglo, jer smo 2 mjeseca bili potpuno bez prihoda. Ako imate hladni pogon koji košta oko 1 milijun kuna mjesečno, što možda je sad nekome čudno da teretane imaju takav pogon, a mi imamo 3 velika centra, ogroman pogon ljudi, onda je svaka kuna dobro došla, pa je nama u tom trenutku pomoć od vlade na takav način dobro došla. Međutim, ono što je puno važnije sada razumjeti da se stvari više ne mogu gledati horizontalno, da se čak bih rekao... Možete li poslovati ja bih čak rekao, biti profitabilni ili barem na nuli trenutno? Ne. U ovom trenutku ne, ako ne nađemo modele po kojima će se neke stvari još dodatno osigurati. Što od strane države, što kroz partnerski odnos od strane države, kroz što neke stvari, ako mi dozvolite i dozvoli vrijeme, ću kasnije ispričati konkretne prijedloge, što je to što bih ja recimo bio spreman napraviti. Ja vjerujem i velik dio članova fitness zajednice ili fitness industrije, čak i možda nekih industrija na kojima bi država samo kratkoročno pomakla stvari na kojima će kasnije profitirati. Dakle, ići stalno prema tome dajte mi, a ne nuditi ništa. Ja tako u životu nikada nisam radio, uvijek sam pokušao i svoje ljude usmjeriti da kažemo ajmo dati, pa neka nam se vrati, je nešto što bih ja volio da se u konačnici realizira. U ovom trenutku nije više problem samo države, stvar je opće percepcije toga. Nama dolazi ljeto, koje je u našoj industriji općenito jedan veliki problem i kad je pad prihoda i u redovnim uvjetima preko 50%. Pustiti fitnesse da rade od 15.5. kad su nam dali da radimo i reći mi smo sad gotovi je zapravo kao da ste me bacili sa broda u vrlo, vrlo uzburkano more, vjerujući da sam ja dobar plivač i da ću se uspjeti izvući. Znači, dali ste mi priliku da živim, ali zapravo ne vidim... Šansa da ćeš dopliva do obale. Tako je. Ne samo to, zapravo oni uopće ne razmišljaju u ovom trenutku da li mi plivamo ili plutamo.
Znači, jednostavno su nas bacili i rekli, ok, sad, ako doplivate, dobro ste došli, ako ne doplivate, kao da vas nije ni bilo. Jel? Evo, vratit ćemo se na nastavak ovoga plivanja do obale i provjeriti može li se doplivati u fitness industriji ili ne, nakon kraće pauze. S nama i dalje Orlando Lopac iz Orlando Fitness grupe i pričamo o tome kako u trenutnim uvjetima doplivati do obale kada ste bačeni u nemirno more. Koji su onda prijedlozi? Pa evo, ajmo reći, ja sam doplivao do obale i nemojte me ni zagrniti sa toplom dekom, nemojte mi ni čaj dati, samo me saslušajte. Dakle, mi smo u sustavu PDV-a, tako, i svi pričaju sa šta nam to znači. Pa ja bih recimo rekao ovako, dajte nam da uđemo u PDV u narednih 6 mjeseci sa 10%. Da 15% onog PDV-a koji bismo inače morali platiti, tako, da reinvestiramo, obavezno da investiramo uz kontrolu tih novaca od strane države, porezne uprave, bilo čega drugoga, u nešto što će slijediti. Da li su to zadržavanje radnih mjesta, da li su to zapošljavanje novih ljudi, da li je to otvaranje nove lokacije, da li je to bilo što čime ćemo mi moći zapravo jedan dio novaca usmjeriti u nešto drugo. Šta će država dobiti? Pa dobit će jednostavno nove ljude, nove poslove, nove poreze, nove doprinose koje će se kad tada vratiti. Ako jedni liječnici u privatnoj praksi imaju 0% poreza na dobit, pa zašto onda Ne netko... na dobit. PDV-a, 0% 0% PDV-a. Zašto onda netko ne razumije da mi smo upravo ti koji će učiniti ovog čovjeka zdravijeg, boljeg, poduzetnijeg, radišnijeg i da zapravo našim radom taj čovjek može donositi bolje rezultate. Razumijem, znači vi imate pitanje zbog čega je zdravstvena usluga oslobođena PDV-a, a usluga rekreacije Na primjer. nije oslobođena, to jest oporezovana je najvećom stopom PDV-a. Tako je. Ali dobro, to je pitanje koje je legitimno. S druge strane, država je PDV glavni generator prihoda države Sve i jasno, ali naravno da se oni nerado odriču iz toga. Tako je, ali s druge strane, ako ja kažem, to guši ok, sve dajte mi da ne platim PDV, ja to neću tražiti, smatram da nije korektno, je li tako? Dajte mi da platim 10% PDV-a, ljudi će pitati zašto bi se mi odrekli ovih 15%. Odreći ćete zato što ću ja tih 15% reinvestirati i to vam pokazati da sam napravio. Ako ih ne reinvestiram kroz neki od dogovorenih modela, onda me natjerate da vam ih ponovno platim. To je jedan model. Drugi model, ne znam da li znate, da li naši gledatelji znaju, da ako poslodavac odluči uplatiti članstvo u fitness centru za svog zaposlenika, to se tretira kao plaća u naravi. Dakle, koliko stvari se tu sada nepovratno gubi, odnosno koliko stvari bi se može dobiti. Ajmo razmišljati drugačije. Ako bi čovjek odlučio svom zaposleniku platiti članarinu i zna da mu to ide u priznati odbitak porezni, je tako? Prvo, više novaca će uložiti u zdravlje svojih zaposlenika. Tako, dobit će zadovoljnijeg zaposlenika koji će cijeniti svog poslodavca i uloži u njegovo zdravlje. Da je jasno, ne moramo to točno elaborirati, ali koliko znam, primjerice, sistematski pregledi, ukoliko su dostupni svima, su besplatni, ali teretana nije. Mislim, to je jedna duga rasprava koju se bori ne samo fitness industrija, znam da je udruga izvoznika softvera CISEX dugo vremena bila uključena u objašnjavanje u stvari Ministarstvu financija i državi da to što, ne znam, je nekoga u firmi počastio, da kažem, vodom ili kupio možda voće zaposlenicima koji se tamo troši ili možda dao nekakav drugi mimo plaće, da se to baš ne mora tako rigorozno oporezivati kao što se oporezuje plaće. Ali gledajte, meni je jasno, tamo sad si nekome plati ručak pa je to onako malo škakljivo. Ali gledajte šta mi dobijemo. Znači, mi ćemo konkretno sa takvim pristupom imati mogućnost dobiti više članova. Otvorit ćemo više centara. Znači, morat ćemo kupiti više podova, više rasvjete, više klima uređaja. Znači, podićemo popuno neki nezavisni segment. Naravno, to je u svim branšama, ali mislim da je ključno kod vas da u biti ako ljudi za očekivati je idu u fitness klub i bave se tako je znači, fizičkom rasteretit ćemo zdravstveni sustav, što je najvažnija komponenta onoga što država će uštediti na suprotnoj strani. Mislim da je to argument. Dakle, i onda ćete dobiti čovjeka koji je zdrav, koji će manje ići na bolovanje, koji će manje biti na teret države. Dakle, ako država donese odluku da 1.6. i 1.7. poslodavac ulaganjem u svog zaposlenika ima poreznu olakšicu. Do nekoga iznosa. Tako je. To meni već sada daje garanciju da mogu razmišljati o 10 ili 15% većeg broja članova, a sa 10 do 15% većeg broja članova imam barem kakve takve argumente samome sebi da smjer koji guram je dobar i da će to ići dalje. Jer u ovom trenutku šta mi se drugo nudi? Da podignem kredit nekakav povoljan i manje povoljan. Za što? Za plaćanje nečega što nisam mogao zakonski raditi i šta onda, znači samo čovjek ide dublje da bi odgodio nekakve stvari. Dakle, ne morate mi dati. Poslušajte,
Ajmo zajedno sjesti i ne mora to biti mjera koja će se odnositi na cijelo gospodarstvo. Uzmite ju za konkretnu industriju, za konkretnu aktivnost, za konkretan sektor, primijenite na tom sektoru, pratite što se događa i stvari će biti A na to je mjestu. uvijek priča, nemojte mi dati, uzmite manje, dozvolite da mi dio toga što država redistribuiramo sami jer očekujemo da će iz toga sigurno biti veći efekti, ali kažem, to je činjenično i u drugim branšama slično. Vratimo se na vas osobno i na vaše početke da malo vidimo kako ste u biti završili u... Moramo li? Pa moramo. U ovoj industriji, evo, koliko znam, informacija da ste krenuli kao instruktor aerobika. Zašto baš aerobik? Po struci ste profesor kineziologije. Igrao košarku u prvoj lizi. Dva razloga. Jedan je inat, kao što sam puno stvari u životu napravio iz inata, a drugi su, bez uvrede, ljepši spol, dakle žene. Dakle, u to doba, 97. 98. 2000. biti muški aerobik instruktor je bilo onak malo kinki. Ali ja sam u cijeloj toj priči zapravo krenuo sam zato što mi je u drugom razredu osnovne muzičke škole, tada ne baš očito pedagoški definiran profesor, rekao: Orlando, nemoj se u životu baviti s ničim što ima veze sa glazbom. Ja sam 4 godine poslije svirao gitaru i pjevao u crkvenom zboru. Samo me neko rekao da muškarci u tajcama nisu Ne, nego mi je profesor plesa na fakultetu, pozdrav profesor Oreb, rekao: Orlando, nisi ti baš za ove plesne aktivnosti. Ja sam se zainatio i nekoliko godina poslije postao jedan od cijenjenih aerobik prezentera na svijetu, učeći zapravo aerobik. Da je bilo jednostavno nisam znao ništa o glazbi. Tada biti aerobik instruktor je značio da moraš čuti svaki beat, svaki ritam, znati plesati, znati se gibati. I onda kad sam to onako malo savladao, sam shvatio zapravo da sam 4-5 sati dnevno u društvu sa 40-50 različitih žena, dakle 200-250 djevojaka žena, i to je onako meni kao klincu koji je izgledao kako je izgledao imponiralo, bio mi je fora, bio mi je lijepo i zapravo moram priznati da je to jedan od ključnih momenata u mome životu. Provoditi toliko vrijeme u dvorani sa toliko ljudi, a ne obraćati pažnju samo na prva 2 reda, nego na one sramežljive, one koje ne žele biti prozvane i tako dalje, promatrati svakog čovjeka, pogledati u oči, me zapravo kasnije dovelo u to da sam vrlo lagano postao fitness trener, dakle osobni trener, jer sam toliko puno znao o ljudima, toliko sam puno naučio čitati pokrete, riječi i razumjeti njihove želje, strahove i tako dalje, da je to zapravo, bih rekao, ono što me u tom trenutku izdvojilo. Nikada izgledno nisam dominirao kao nekakav wow, super isklesan i napucan što je nekada bilo i popularno i atraktivno, nego više, a to sam kasnije primijenio i na cijelu svoju grupu. Ja danas kažem da smo mi prvenstveno psihoterapeuti ljudima koji nam dolaze na osobne treninge. Evo, spomenuli ste, ako se ne varam, instruktor fitnessa. Općenito danas ljudi koji su osobni treneri, instruktori u teretanama, tu ima dosta prijepora, tko bi to mogao raditi, šta treba za to. Kako vi nagledate na tu situaciju cijelu? Pa, u osnovi svaka zemlja ima svoje pravila. Iako smo dio EU-a, u osnovi svaka zemlja ima svoja pravila. U Hrvatskoj, da biste bili fitness instruktor, pa ako je baš instruktor kao osoba koja i programira, odnosno fitness trener, trebate imati završen fakultet za kineziologiju, odnosno klinički fakultet, i to punih 5 godina danas, ili višu trenersku usmjerenje fitness koje traje 3 godine. U međuvremenu se pojavio i određen broj učilišta koje su zapravo ustanove za obrazovanje odraslih osoba koje unutar 3 ili 4 mjeseca daju nekakve osnovne informacije. Ti ljudi ne bi smjeli programirati trening, oni ga mogu provoditi isključivo na način na kamo je neko ko to smije, dakle poput mene ili mojih kolega, napraviti. I tu sad naravno ima definiranja stvari na takav način. Dakle, ali prije svega fitness instruktor primarno bi trebala biti osoba koja razumije ne samo tijelo, nego i duh čovjeka. Zašto? Da ne učini štetu pri tom? Pa, gledajte ovako, znači tjelesni segment je iznimno važan. Naravno, ako radim s vama nešto krivo i napravim vam problem sa vašom kražicom, sa vašim leđima, sa vašim koljenima, prvo ja se neću osjećati dobro, drugo vama sam promijenio život, jel tako? Ali više je stvar toga da trebamo razumjeti povezanost osobnosti, dakle duha i tijela čovjeka, zato što jedno bez drugog
ne ide. Estetski segment je najčešće nešto za što se mi vežemo, ali ja vam kažem, taj estetski segment danas nema više veze 20% sa našim poslom. Dakle, mi ljudima mijenjamo percepciju života, mi danas dajemo kvalitetne life coaching savjete, usmjeravamo ljude, sve više vodimo ljude van, dakle ne pričamo samo o fitness centrima, nego općenito o razvoju osobnosti, gdje su tjelesno i duhovno povezani. Još ti me nagovori da krenem u teretanu, ali treba će još dosta. Ne mora, samo krenite na redovnu usmjerenu tjelovježbu. Odlično. A kako onda neko ko je krenuo kao košarkaš, pa aerobik, pa onda rekli smo fitness coach, završi primjerice u boksu? Kažu da ste veliki ljubitelji, promotor boksa. Kako se to uklapa sve skupa? Pa dobro, nemam veze u smislu boksa kao trenerski segment boksa, tek učim kvalitetno skakat preko vijeća i kvalitetno raditi udarce. Evo imam čak i u dnevnom boravku sam si objesio vreću. Vreća je odlična za bacivanje stresa, ali to nije glavni razlog. Dakle, za mene boks je zapravo jedna od najplemenitijih sportskih vještina. A još više sam se zaljubio u istu. Uvijek sam zapravo ko klinac, oni nekakve filmovi gdje se vidi one stare dvorane, gdje oni boksaju, ne znam, tako dalje, su mi imponirale. I zapravo vrhunac je bio, kad sam slagao ideju oko novog centra, našeg zadnjeg centra koji smo otvorili prošle godine, da ću unutar istoga staviti custom made vintage, onako nekakav boksački ring, što je napravljeno. I tom prilikom sam upoznao i jednog hollywoodskog glumca, Frank Grilja, koji je bio u Hrvatskoj, koji je isto tako veliki sportski rekreativac, ajmo ga nazvati, i koji je na Netflixu snimio jedan serijal od 3 ili 4, ja mislim, filma o kulturi boksa. Brazil, Izrael, Koreja. I to me tako dirnulo i sad me prođe trenci. Zapravo svaka ta zemlja o boksu ima svoju popuno drugu filozofiju. Znači u Brazilu je boks mjesto gdje se spašavaju klinci iz onih najgorih zona i gdje jedan od 1000 klinaca uspije. Ali priča o tom jednom je toliko divna da ima želju tako nešto. Boksom ih izvlače iz favela, ali? Tako, da. I onda, nažalost, u filmu jako dobro prikazuju stvarnost. Znači koliko ih i smrtno nastrada i zapravo, kažem, jedan od 1000 zapravo uspije, ali na nekakav način te i taj jedan motivira da ga i ti probaš naći kod nas. Tako da smo evo i mi se uključili, ne na takav način, ali nekoliko boksačkih reprezentativaca Hrvatske kod nas trenira bez naknade, dakle mi im dajemo nekakvu podršku u svemu što možemo. Dodirnuli ste se samo ove teme, rekli ste vaši centri, spomenuli ste Green Goal ili Branimir, oni su drugačiji od nekakvih, barem prosječnom nekorisniku teretane i po nekakvom marketingu, po izgledu. Ok, prošao sam, pogledao sam, veliki su, veći su, drugačije su uređeni. Kolike su tu investicije? Ljudi često možda podcjenjuju investicije u takve objekte, pa šta tu neke strojevi, pa oni tamo vježbaju, pa o čemu pričamo? Pa pričamo o nečem što je nemjerljivo. Dakle, ja svoje 30 godina sam investirao u sve to skupa. Ajmo reći financijski nemjerljivo. Pa zadnji centar u Branimiru na 1500 kvadrata, koji je između ostalog i dobio nekakvu nominaciju za jedan od 10 najljepših fitnessa na svijetu, ne samo lijepih, nego funkcionalnih, je investicija preko 800.000 eura. Od toga nekih 55-60% ide na kompletno opremanje, a ostalo je infrastruktura, dakle klimatizacija, ventilacija, sustavi. Koji je to nekakav, kad gledamo takve investicije, šta se gleda povrat kroz takvu industriju? Nema ga. A mora ga biti negdje, inače. Gledajte, možete vi raditi planove i onda se dogodi ovako nešto i baci vas 5 godina unazad. Ja uistinu to radim sa jednom velikom dozom ljubavi i energije. Imam jako puno ljudi koji su prepoznali taj moj entuzijazam i sve skupa i neke stvari se lakše riješe. Pitam vrlo jednostavno, ovako iz glave kalkulaciju kad sam se sad bacio dok pričate, ako je članarina ne znam koliko, oko 300 kuna, pa broj članova, pa na taj prostor, pa mislim isplatiti otprilike 1 000 000 eura investicije. Pa na samom fitnessu na takav način ne možete. To je ono što ćemo se vjerojatno dotaknuti, to je razvoj danjeg segmenta mog poslovanja. Znači mi u ovom trenutku, ja imam još 2 tvrtke u nekakvom vlasništvu i u suvlasništvu. Jedna od njih je zapravo jedna od najvećih tvrtki u Hrvatskoj koja se bavi distribucijom fitness opreme, izradom projekata i opremanjem
fitness centara. Primarno smo u ovom trenutku vezani za hotelski biznis, kao lokacije gdje plasiramo opremu, tako da su konkretno ovi fitness centri i aktivni showroomovi. Vi kad uvedete nekog investitora, nekog arhitekta, nekog projektanta u zdanje, u Green God i u Branimir, stvari idu puno lakše, puno jednostavnije. To je ipak showroom vaše nekakvog opremanja. Tako da to je recimo razlog zašto ja volim stvari napraviti drugačije. Prvi centar koji je otvoren 2010. godine u Kaptolu je zapravo bio klasični fitness centar u kojem smo se, ja sam još radio kao trener i gdje smo se zapravo onako bazirali na tome. Taj centar ima nešto drugo, što ova dva druga nemaju. On je najmanji, a ljudi dođu u njega i kažu da se osjećaju kao da su u velikom dnevnom boravku. Svi se znaju, svi se pozdravljaju, svi se grle. Ok, sad se više ne grle, nažalost, ali onako on je kozi i to je recimo centar u koji bih rekao da je investirano toliko i toliko i da je moguće pronaći investicije nakon 7 do 10 godina. Ok, ovo drugo možda u nekoj kombinaciji drugoj, pa ćemo vidjeti kako to završi. Jedan trend koji je često uočljiv, pogotovo danas u eri društvenih mreža, je influenceri, kako god ih zvali, koji se vole slikati u teretanama, koji vole pokazivati svoje nekakvo odlaženje tamo. Koliko je to nekakav u stvari trend pomodnosti, a koliko ljudi danas možda više brinu stvarno o svom zdravlju? Mogu vam reći tako da trenutno razgovaramo o koliko je to fancy, a koliko je to stvarno vježbanje? Razgovaramo zapravo dva popuno različita profila ljudi. Jedan profil ljudi su ljudi koji su osvijestili važnost tijelo vježbe u smislu prevencije bolesti i razvoja zdravlja. I to su nama ključni klijenti. Mi se u 80% slučajeva bavimo takvima. S druge strane, svi ti influenceri su nam sigurno pomogli da se razvije jedna druga svijest o tome kako je estetika još uvijek estetika. Jer ne možemo zanemariti da je lijepo tijelo i kod muškarca i kod žene. Naravno, unutar granica onoga što danas je estetika. Jer, nažalost, moram reći da ono što bi trebalo biti normalno, danas više nije normalno. Dakle, ja sam blizu 50. Imam onoliko špeka koliko mogu imati, tako, dakle, nisam... A možete i više, ja sam dobro, da, tako da je. Ali zapravo reakcija je takva da ja ispadam da ja više nisam taj normalan. I to je ono što je loše. Dakle, promijenili su se odijela, promijenili su se košulje, promijenili su se hlače i to je ono što mene zapravo brine. Različno se sama očekuje, znači onda sad ispada da ovo što ja pokušam jesti zdravo, živjeti zdravo, što napravim malo vježbanja kroz dan, to što ne gledam svaku večer tekme na televiziji, nego stavim svog klinca na bicikl pa napravim 10 km, da to ispada da je to nešto neobično i čudno. I to je zapravo ono protiv čega ću se ja za života boriti, pokazati ljudima da je zapravo to nešto što mene čini puno sretnijim nego možda 5 pivi sa dečkima. Evo, vraćamo se onda razgovoru o biznisu i zdravlja, ali i lijepoga tijela kroz nekoliko minuta. Ponovo smo u studiju sa Orlandom Lopcem, vlasnikom Orlando Fitness grupe. Tijekom ove karantene pogotovo je došlo do izražaja jedan trend, a trend se zove korištenje virtualnih aplikacija na mobitelima koji zamjenjuju ili barem tako tvrde osobnog trenera. Čak evo iz nekog mog iskustva jedna tvrtka, spomenut ću ovdje MedBars, jedan startup, imao sam prilike pratiti njih kroz razvoj u našem inkubatoru poduzetništva, izašli su s time i ajmo reći da to prilično dobro razvijaju ljudi, koriste takve aplikacije. Kako vi gledate na tu razliku između virtualne aplikacije, vježbanja uz certificiranog, ili ajmo tako reći, fitness trenera, instruktora i obavljanja toga nekako na nekakvom bezveznom, da kažem, prostoru negdje našeg dnevnog boravka ili možda u prostoru poput vašeg? Odgovorit ću vam, Saša, sa pitanjem. Da li ste vi tjelesno aktivni u smislu da li koristite usluge nekog fitness centra ili imate iskustvo u vježbanju unazad par godina? Ne mogu reći službeno, ovako vježbam doma kad stignem i kad uhvatim, ali to je sve nedovoljno očito. Ok, dakle, ako uzmete aplikaciju i počnete vježbati vi koji nemate iskustvo putem te aplikacije ili ja, ili neko ko je unazad 3-4 godine bio redovito išao vježbati, kome će ta aplikacija donijeti više dobra, a kome više zla? Teško je reći. Možda će meni objasniti neke stvari koje nisam znao, a možda vama ne toliko. Ok, dakle, meni će biti putem te aplikacije zasigurno lakše vježbati jer pretpostavljamo, imam osnovu i znam da ono što ću raditi neće biti pogrešno. Dakle, to je najveći problem. Vas u tom trenutku ne prati nitko. I vi
nažalost, na moje iskustvo mi govori da ljudi ne poznaju svoje tijelo, ćete raditi nešto sa uvjerenjem da je to što radite dobro, a može biti, ne kažem da jest, ali može biti zapravo vrlo kontradiktorno. Može biti, imamo primjer masu sportaša koji su u našim godinama već poluinvalidi jer neke stvari možda nisu radili dovoljno dobro, neki su krivo vježbali. Ne moramo ići u tu krajnost, međutim, evo, čitajući jučer jedno neslužbeno istraživanje Njemačkog instituta za sport, koje prekratko vrijeme prošlo da bi se nešto konkretno pokazalo, ali sve indicira prema tome da će nekakve dugoročne posljedice ili kratkoročne posljedice vježbanja uz virtualni segment ljudi koji nisu do sada imali iskustvo u vježbanju, a zbog toga što su bili zatvoreni doma, su krenuli tako nešto, zapravo biti vrlo, vrlo ozbiljne i da će tu biti puno stvari o kojima će se morati pričati i zapravo vidjeti na koji način. Ali to neće nikad moći ispriječiti. Ako se i ponovi ovakva situacija, opet neko ko sjedi 2 mjeseca doma, makar nikada ne vježba, u tom trenutku će mu to biti zanimljivo, pokrenut će se nešto, a pitanje je zapravo da li je to dobro ili ne dobro. U tom trenutku bi ja rekao zapravo da je bolje ne koristiti aplikacije tog tipa, nego se okrenuti onim aktivnostima koje su nam svima poznate. Hodajte, šetajte, penjite se na brdo, vozite bicikl, tu je opasnost daleko manja nego raditi nekakve marince u svom dnevnom boravku, ne na način da će se zabiti u strop ili u krevet ili u stol, nego da zapravo pokreti koje izvodiš mogu biti vrlo kontraindicirani. Ok, nije li to u jednu ruku kontradiktorno sa onim što znam da u vašem dijelu i vašim centrima je prilično taj tehnološki dio napredan? Vi ste i pionir u nekim stvarima, koliko sam pronašao, uvodili ste indoor cycling studio, znači biciklistički sa virtualnim trenerom. Znači i vi koristite u vašem radu različite aplikacije i tehnologiju. Pa gledajte ovako, znači mi smo u centru 2016. godine u Green Goldu napravili prvi virtualni cycling studio u Hrvatskoj. Zašto? Poznavajući razvoj radničke kao zone, poslovne zone, smo znali da jako puno ljudi ima klizno radno vrijeme. I ono što smo htjeli napraviti nešto što je trend i u Njemačkoj, i u Italiji, i u Americi, je zapravo da ljudi tijekom radnog vremena izađu na 15 minuta, dođu, sjednu za ozbiljan spinning bicikl, gdje je virtualni trener im pokazuje dinamiku, tempo, gdje voze po prirodi, ne znam, tako dalje. I vjerovali smo da će to biti nešto što će zasigurno biti in. Nažalost, to se nije time pokazalo, što je nas dovelo do toga da te bicikle prodamo i tu dvoranu napravimo u dvoranu za grupne programe vježbanja. Zašto nije radilo? Sa trenerom. Koji je zaključak? Ne znam, evo, zapravo jedna od rijetkih stvari koje u životu... Pa da, znate da je biti pionir u životu jako teško, zapravo najteže. Znam, iskusio sam, baš je nezgodno kad ti prodaš, onda nakon toga taj trend dođe. Predstavljati neke stvari. Znači, tako da, recimo, da smo zadržali te bicikle, koliko su u tom trenutku bili ekonomski neisplativi, to su strahovito skupi bicikli i cijeli taj sustav virtualnog treninga, u trenutku nabave, možda sad u ovo vrijeme bi on sad došao na svoje. Promatramo to na nekakav drugi način. Znači imamo nekoliko naših centara, imamo tipa trake za trčanje koje su klasične, imate trake za trčanje koje imaju virtual running. Šta to znači? To znači da vi odaberete lokaciju gdje ćete trčati, da imate savjet trenera kako da se stegnete prije i poslije. I zapravo ima jedan dio ljudi koji to koristi, ali s obzirom da su ljudi naučili da u našim centrima imaju uslugu trenera, onda puno im je draže dobiti konkretnu riječ i savjet od žive osobe. Ovaj dio tehnološki, to bi čak i možda mene moglo zainteresirati. Sad sam već na 7% interesa. Dobro. Kad smo se dotakli ovoga dijela sa promašajem s biciklima, jedno od pitanja je uvijek zgodno, neko ko ima iskustvo u određenoj branši. Znao sam da će biti nišan u promašajem s biciklima. Ali u svakom slučaju, koji vam je osim takoga promašaja bio teži trenutak u karijeri? Šta bi mogli istaknuti kao nekakvu grešku? Šta ste iz toga naučili? Pa, zapravo mogu reći da je ovo trenutno jedan od najvećih izazova u karijeri. Zašto? Zato što po prvi puta se nalazi u situaciji da je teško napraviti promjenu. Dakle, cijeli taj moj napredak, ajmo nazvati karijere, kao god ćemo to zapravo, što zapravo jest službeno i nije službeno, od aerobik instruktora pa do life coachinga, menadžera i sve ostalog, je zapravo razvojni put koji se događao na sljedeći način. Kada bi došao na vrhunac nečega što me zadovoljava, što me veseli, to bih prebacio, to ne bih ugasio, to bih prebacio na
ljude koji će to dalje voditi i raditi, a ja bih se usmjerio u nešto što bi me u tom trenutku zainteresiralo. Tako da u trenutku kada sam bio potpuno zaštićen kao osobni trener, jer sam imao po 8, 10, 12 klijenata dnevno, što vas zapravo smoždi i satre, sam krenuo u razvoj projekata prodaje fitness opreme, pa kada je ta prodaja fitness opreme postala malo predosadna, onda sam počeo razvijati izradu projekata na način da sjedim sa projektantima, arhitektima i počnem razvijati nešto što ću im tek prodati. Tako da zapravo meni nikada nije nedostalo motiva i nikada se nisam našao pred zidom da mi je nešto toliko teško. Jednostavno, ako je nešto bilo teško, bih to ili disperzirao na manje grupacije problema, pa pokušao rješavati jedan pa drugi. I ovo je zapravo sad prvi puta da se nalaziš pred nečim na što teško možeš utjecati. A to je zapravo ono najgore. Nalaziš se pred zidom za koji znaš da ga ne možeš zaobići. Sad trebaš vidjeti hoćeš li kopati kroz njega, hoćeš li ga pokušati preskočiti, a zapravo ne znaš ni koliko je dubok, ni koliko je visok. I ideš dalje, znači krećeš, ali opet ne krećeš u jednom smjeru. Znači sad će dio ljudi ići preskakati, dio ljudi će kopati, a dio ljudi će ipak hodati oko vidjeti ima li taj zid negdje kraja. I da, to je nekakav, ajmo reći, siguran zaključak da je ovo možda jedan od najtežih trenutaka jer se nalazim pred nečim što mi je nepoznato, ali isto tako i izazovan. Dakle, danas sjedimo ovdje kao još uvijek vlasnik i menadžer ozbiljne tvrtke ovoga, međutim, što će se dogoditi za 2 ili 3 mjeseca, niko ne zna. Ne, glupo je i obećati. Ali evo prilike jedne. Pitanje koje često puta investitori postavljaju, stavite se u, ajmo reći, utjecaj, ulogu poduzetnika koji želi nekome pičati, što bi popularno rekli, Orlando grupu, onaj elevator pitch, znači u 1 minuti, kako bi Orlando grupa, zanemarimo koronu, trebala izgledati za 3 godine. Šta bi voljeli, broj centara, broj zaposlenih, prihodi, da vidimo ali možete to prodati. Pa, nemam namjeru prodati za sad. Nema veze, ali ajmo se staviti, znači kako izgleda budućnost, ako stavimo na stranu koronu, da je nema i da sve krene dobro. Kako izgleda za 3 godine? Ako realno sagledam dinamiku razvoja u proteklom periodu, rekao bi da bismo za 3 godine mogli biti na jedno 5 ozbiljnih centara u Zagrebu ili 6 i krenuti u razvoj ili možda već imati razvijen sustav centara za cijelu Hrvatsku koji će biti potpuno drugačiji od ovoga što imamo u Zagrebu. Broj zaposlenih recimo u tom slučaju? Pa gledajte, ako smo sada na sceni, znači ja bih rekao da smo tu negdje na 100 do 150 zaposlenika tada u tom trenutku sa godišnjim prometima od 20-25 milijuna kuna. Znači to je nekakva slika dijela industrije. To je bila slika onoga što možemo biti. Što sam ja imao prije, recimo, ove situacije. Zašto je bitno da vidimo budućnost na stranu kriza, na stranu sve. Znači šta je realna mogućnost jednog dijela fitness industrije i koliko bi vi tad bili, ako to možete još reći, u nekakvom postotku cjelokupnog toga nekakvog našeg fitness rekreacijskog tržišta sa tim brojkama? Pa, bio bi drugačiji. Teško je sad napraviti... A postotak, je bi to bilo 10%, ili imate ideju koliko to tržište ne bi bilo negdje možda 6 do 7%. 6 do 7%. U opsegu nominativnom količine centara. Što se tiče u segmentu prihoda bi prešli sigurno 15% od onoga. Jer teško sporediti nas sa klasičnom teretanom od 150 kvadrata u nekom kvartu nekoga grada koji radi mjesečno, 50-60 tisuća kuna prometa. I približavamo se kraju, ono što mi je uvijek zanimljivo, nekako iz vašeg iskustva sadašnjega, rekli smo oko ovih grešaka da i nekakvih možda izazova, da je ovo možda najjači izazov ili zasigurno najjači izazov pred kojim ste se našli, ali što bi poručili nekim poduzetnicima koji tek kreću ili koji se možda žele baviti nečim sličnim poput vas? Pa ne treba se baviti ničim sličnim poput mene. Poduzetnik je za mene dolazi od aktivnog glagola poduzimati, znači stvarati nešto sa realizacijom, sa ciljem realizacije. I ja sam to i to ću uvijek biti. Biti drugačiji, znači izdvojiti se od mase i ne dopustiti da te masa povuče. To je ono što sam ja napravio u životu još prije 30 godina i nešto što primjenjujem u zadnje vrijeme, a što pokušavam prenijeti na svoje ljude, u stvari ne zadnje vrijeme, duže vrijeme, a intenzivno pokušavam prenijeti na svoje ljude i na ljude koji od mene žele učiti je jedna vrlo jasna formula. Daj u životu više nego što misliš da neko drugi procjenjuje da vrijediš. Dakle, ako ti neko da plaću od 10.000 kuna, radi kao da ti je 20. Ako ti neko da 3, radi kao da ti je 6. Ali pod jednim uvjetom,
nemoj očekivati da ćeš ikada za to biti nagrađen. A to je jako teško. Barem ne od drugoga. Od nikoga, nego od samoga sebe. Ali sve dok imaš očekivanje da će se to dogoditi, nećeš uspjeti. Ali ako to radiš i onda se to pomeša sa tvojim entuzijazmom i kažeš sebi nakon 10 godina ispunio sam svoj život na kvalitetan način 10 godina, a dan danas imam možda materijalno jednako kao što sam imao, imat ćete 10 puta više duhovno, a na kraju krajeva kad se okrenemo na kraju života, što je to što gledamo? Da li ono što smo stekli materijalno ili ono što smo ostavili u ostavštini kao duhovno? Ali to duhovno je podloga da bi se kvalitetno moglo materializirati, jer ako nismo sami sa sobom dobri, najčešće ni poduzetništvo ne funkcionira. Odustanemo, predamo se. Naravno, znači, ali to je taj smjer, to je taj put. Daj i vratit će se. Nemoj čekati, nemoj očekivati, ali kad se počne vraćati, samo ćeš sam sebi reći, gle, imalo je smisla, i zapravo će se početi toliko vraćati da neće biti ni svjestan, da će se čak izgubiti u tome koliko se lijepo vraća. Vezano za ovo vraćanje, bio je ovo Orlando Lopac, a mi se vraćamo uskoro. Pogledajmo sada i vijesti iz poslovnog svijeta koje su obilježile tjedan. Hrvatsko gospodarstvo poraslo je u prvom tromjesečju 0,4% u odnosu na isto lanjsko razdoblje, najsporije u posljednjih 6 godina, što je posljedica negativnog utjecaja korona krize. Objavio je to Državni zavod za statistiku. Usporavanje rasta BDP-a rezultat je usporavanja rasta obujma potrošnje kućanstava, te pada izvoza roba i usluga, navodi se u izvješću zavoda. Tako je promet u trgovini na malo u ožujku pao 7% na godišnjoj razini, najviše od 2010. godine. Industrijska je proizvodnja pak u istom mjesecu pala gotovo 5%, 5. mjesec zaredom, dok su izvoz i uvoz pali zbog prvih blokada gospodarskih aktivnosti i prometa kako bi se suzbilo širenje koronavirusa. Francuski proizvođač automobila Renault objavio je da u iduće 3 godine planira smanjiti troškove za 2 milijarde eura, što bi moglo utjecati na 15.000 radnih mjesta širom svijeta. Trenutno zapošljavaju gotovo 180.000 radnika u 39 zemalja svijeta. Početkom tjedna Renault je izvijestio da je prošlu godinu zaključio s neto gubitkom od 141 milijun eura, u odnosu na 3,3 milijarde eura neto dobiti u 2018. godini. Njegov japanski partner Nissan također je prošlu financijsku godinu zaključio s gubitkom zbog pada prodaje, troškova restrukturiranja i pandemije. Najavili su i zatvaranje tvornice u Barceloni, što će dovesti do gubitka od oko 3.000 radnih mjesta. Časopis Poduzetnik s programskim partnerom EY Hrvatska u utorak 9. lipnja organizira konferenciju Poduzetnički mindset za studente u kojoj će kao govornici sudjelovati neki od najvećih brendova hrvatske poduzetničke scene koji su vrlo mladi osnovali svoje firme, preživjeli krize i stvorili respektabilne tvrtke. Urška Sršen, Aleksandar Dojčinović, Nenad Bakić, Saša Cvetojević, Ognjen Bagatin, Alan Sumina i Daniel Ackerman samo su neki od govornika na poduzetničkom mindsetu za studente, a sve vas pozivamo da sudjelujete na konferenciji u utorak 9. lipnja u 10 sati putem online prijenosa uživo na YouTube kanalu časopisa Poduzetnik. Poduzetnički mindset je gotov. Sve što ste propustili možete pronaći na web stranici poduzetnik.biz, kao i na našim društvenim mrežama. Hvala na pozornosti i vidimo se ponovo za tjedan dana.